Ja bih molio gospodina Bandića da dodjeli trofej grada Zagreba. Gospodine Bandić, jako smo počašćeni što ste došli ovdje otvoriti naš salon, pa je vrijeme da kažete nam par riječi i da službeno i otvorimo naš 34. Zagreb salon. Evo, hvala lijepo, dobro večer svima. Želim čestitati Fotoklubu Zagreb na 120. obljetnici osnivanja i djelovanja. Drugo, želim čestitati svim članovima kluba na svim međunarodnim uspjesima koje ste postigli. Ljepše ulaznice i fotogeničnije razglednice na pragu ulaska Hrvatske u Evropsku uniju i Zagreba u obitelj evropskih metropola od ove 120. obljetnice nismo mogli izmisliti. I za to i u tom smjeru i na tom tragu proglašavam ovu izložbu otvorenim. Hvala vam.